Dame i gospodo, poštovani izlagači, dobar vam dan i dobrodošli na prvu u nizu velikih manifestacija u sklopu sajma Slavonski Brod 2015. nacionalnu izložbu pasa kojom se posebno ponosimo. Od srca vas pozdravljamo zajedno sa našim domaćinima. S nama su ovdje predsjednik organizacijskog odbora sajma 2015. župan Brodsko-posavske županije Daniel Marušić. Molim vas da ga pozdravite velikim pljeskom. Tu je naravno i dožupan Davor Vlaović. Pljesak i za dožupana i za našeg županijskog pročelnika za poljoprivredu koji se nekako najviše naradi u organizaciji ovoga sajma. Pozdravimo i gospodina Željka Burazovića. Pozdravljamo sve izlagače, suce koji su ovdje sa nama danas, a ja neću duljiti jer imamo profesionalce koji će preuzeti stvar u svoje ruke, pa molim da velikim pljeskom pozdravite direktora izložbe, gospodina Miroslava Dudraka, ujedno predsjednika kinološke udruge Brod. Cijenjeni posjetitelji, dragi izlagači, cijenjena i poštovana gospodo suci, delegatu Hrvatskog kinološkog saveza, gospodine župane, dožupane, gospodine prečelniče, ravnatelju škole, najtoprije vas pozdravljam u svoje osobno ime i ime kinološke udruge Slavonski Brod. Neobično mi je zadovoljstvo i čast da je nama pripala uloga jednoga od organizatora nacionalne izložbe pasa koja se organizira u sklopu 17. međužupanijskog stočarskog sajma i sajma Slavonski Brod. Da ja ne bi duljio, ali prije nego što predam riječ našem stručnom voditelju, moram istaknuti da se stvarno od srca zahvaljujem čelnicima županije, školi, srednjoj školi Matija Antun Željković, koja nam svake godine ustupa teren, a bez pomoći županije i financijske pomoći sigurno ne bi bili u stanju organizirati ovakvu manifestaciju. Dobro nam došli i svim izlagačima želim puno uspjeha i njihovim ljubimcima i neka vam Slavonski Brod i naša županija ostane u lijepom sjećanju. Živjeli. Cijenjeni izlagači, dragi gosti, došlo je vrijeme da vam predstavimo i sudačku listu današnje nacionalne izložbe pasa svih pasmina CAC Brod 2015. godine. Naša draga gošća iz Slovenije, gospođa Špela Briški-Cirman, gospođa Jadranka Smojo-Veselimović, naša gošća iz Bosne i Hercegovine, gospođa Tatjana Bilbija-Lalinčević, naš gost iz Bosne i Hercegovine također, gospodin Dragoslav Račić, i naš domaći sudac, gospodin Željko Žilnik. Molim da još jednom pozdravimo župana gospodina Daniela Marušića. U ime Brodsko-posavske županije, u svoje osobno ime, u ime mog zamjenika, mojeg kolega ovdje, evo, posebno pozdravljam naravno predsjednika kinološke organizacije, sve suce, evo vidim da ih ima i Slovenije i Bosne, dobrodošli u grad Slavonski Brod, dobrodošli u našu županiju. Evo, neće biti kiše, ovo je samo opomena jer smo prošle godine imali velike poplave, nažalost nismo mogli održati niti izložbu, niti cijeli sajam, međutim, evo, ja vjerujem da će biti ugodno, ispričavam se zbog ovih organizacijskih problema i blata, ali na to nismo mogli utjecati. Ipak, ljubav prema životinjama, prema poljoprivredi je pobjedila i ovaj sajam moramo održati i sljedeći će biti još bolji. Zahvaljujem se svima. Danas, tako reći, nema pobjeđeni, svi su pobjednici čim su ovdje i evo, uz želje da se svi ugodno osjećamo, proglašavam ovu utakmicu otvorenom. Hvala lijepo. Odličan u pokretu. Dobar dan. Se prvo postavim, ili? Ono, 65. Koliko je star? 2 godine. Dobar dan. Pa nije.
koliko je stara? Jesi, godinu i tri mjeseca. 15 mjeseci stara ženka. Tipiče glave, lažne gubice. Prelijepe tipične ženske glave, što volim vidjeti zatvoreno oko. Potpuno, makar se sam zudala. Lijep, odlično usađen i dobro nošen. Može, jedan krug. Vidjela sam, odlično u pokretu. Upravo, nama je ovo prva izložba i meni i muž. Odlično. Svjetlog oka. Kompletna umata za svoje zubole. Zajedno da odredi to je ljubav. To 64-67. Postavite. Dvojica je jedan drugi. Bravo! Radila samo nikad ovako ni popa. Radi se o tri ili više pasa, istog uzgajivača, ne nužno istog vlasnika, koji su na današnjoj izložbi ocijenjeni pozitivnom ocjenom. Pa ovdje imamo velike njemačke doge i kavalire.
Molim da se u predringu pripreme napjecatelji za izbor najljepšeg veterana izložbe. Gospođa Tatjana je na drugo mjesto postavila uzgojnu skupinu kavalira, a najljepša uzgojna skupina danas njemačke doge. Vlasništvo Čulinović i Josipa. Drugo mjesto. Junior, ispričavam se, Erbis. Današnje izložbe u Slavonskom Brodu. Sibirski Husky, Amore Mio Eskimo River, vlasništvo Marijano Anite. I trenutak koji ste svi iščekivali cijelog današnjeg dana. Najljepši pas izložbe. Best in show, nacionalne izložbe pasa, ih pasmina, Cac Brod 2015. godine. Iz FCI skupine 3 dolazi nam West Highland White Terrier, Love of Mine, Snow White Dwarf, vlasnik Divkovićane. Hvala vam još jednom svima što ste danas bili u Slavonskom Brodu sa svojim psima. Hvala Županiji Brodsko-Posavskoj kao generalnom pokrovitelju. Hvala sponzoru, distributeru hrane Mung.